U prvom dijelu smo našli opće rješenje ove gore istaknute obične diferencijalne jednadžbe. Dakle, ovdje je bila nekakva obična diferencijalna jednadžba koju smo riješili i dobili njeno opće rješenje ovdje. To smo imali malo prije već napravljeno, prije pauze. To opće rješenje, imamo dvije neodređene konstante. Imamo ovu neodređenu konstantu C koja proizlazi iz integriranja. To treba nije nekakav početni uvjet. I još jedna nepoznata konstanta K, zato što ko će sad ići dolje mjeriti kolika je taj površina. U principu imamo dvije neodređene konstante, pa nam potrebno su još dva uvjeta. A ta ćemo uvjete ćemo jednostavno dobiti. Evo recimo, ajmo reći da je na početku, kad imate onaj normalan gaz, da u trenutku prodora vode se prodor dogodio na dubini od 3 metra. I recimo da imate još natkrađa gore 3 metra iznad vodene linije. Nema veze kako je. Recimo postavimo takve uvjete. Dakle, imate u trenutku, u početnom trenutku, u trenutku udara, imate rupu na dubini 3 metra. I onda nakon 10 minuta ponovo pogledate na kojoj dubini rupa i vidite da se voda popela za metar gore. Dakle, sad imate još samo 2 metra do palube i dakle, rupa je na dubini od 4 metra. Možemo krenuti, to su nekakve podaci koje nije preteško dobiti. Jel? U onom metežu, ako ste kapetan, pošaljete jednoga, daj ti gledaj koliko brzo tonemo dok mi ostali poduzimamo mjere protiv naravno, ovdje brzina potonuća ne ovisi samo o toj rupi, ovisi o tom da li imate uključene crpke i tako dalje. Bez obzira na to možete ući u ovaj model, jer ovdje u principu ta konstanta K je neodređena i zavisno od toga koliko vi brzo ispumpavate van vodu i koliko brzo unutra ulazi, ova konstanta K koja je neodređena vam uzima u obzir tako nešto. Dobro. Ajmo vidjeti, dakle imamo ovo tu opće rješenje i sad uz pomoć ovog općeg rješenja ubacit ćemo ovo opće rješenje u dana dva uvjeta. U ovaj prvi uvjet i ovaj drugi uvjet. Vidite, ovdje je dana funkcija h od t, a ovdje je dano t je 0 i t je 10. I dana je rezultat 3 i rezultat 4. Dakle, kad u ovu funkciju uvrstim h od 0, moram dobiti rezultat 3. Dobro. Dakle, ovo tu h od 0, ovaj tu s desne strane, ovo pravilo mora dati 3 kad se unutra uvrsti 0. Dakle, ako umjesto t stavim 0, imat ću c kroz 1 minus k puta 0 je 0. Dakle, tu k puta 0. Dakle, imam c u principu. Dobro, to mora biti c. Dakle, iz ovog mogu otkriti da je c jednako 3. I onda s pomoć ovoga slijedi da moja funkcija, sad znam da je zapravo h od t jednako 3 kroz 1 minus k puta t. Možete i malo pogledati kako izgleda ova funkcija, recimo kako bi skicirali ovu funkciju. Vidite, dolje nul točka nazivnika se dogodi kad imate 1 minus kt jednako 0. Kad imate nul točku u nazivniku, onda obično dobijete jednu vertikalnu asimptotu, jel tako? Dakle, očekujete nekako ovako ponašanje. Nekakvu vertikalnu asimptotu tu očekujete. I neko ponašanje koje će biti nekako ovako, jel? Dobro, u svakom slučaju dok ovdje je na početku bio t jednak 0 i ovaj nazivnik je bio pozitivan. A ako dođete do ove vertikalne asimptote, vaš brod je tako potonuo, jel? Dobro. Dakle, mi možemo pretpostaviti da je ovaj naš nazivnik cijelo vrijeme pozitivan. Zato što je on pozitivan ovdje u nuli,
I ako promijeni predznak, znači da smo već prošli ovom tu ovaj, vertikalnu asimptotu, da smo potonuli. Dakle, ovdje ćemo uzeti ovako 3 kroz 1 minus k puta t. Dakle, makut ćemo apsolutnu vrijednost. Ali prvo moramo doći do toga, jel? Dakle, jednom kad potonemo dolje do dna, onda možda izronimo s druge strane zemlje, jel? Ali nismo sad uzeli u obzir sve to, nemojmo sad ići predaleko. Naravno, fizikalni model ne opisuje sad ovdje središte zemlje ili zemljinu koru i ovaj... I koliko brzo tone brod jednom kad je u tonu, kad je cijeli u... Dakle, svaki model je samo za određenu primjenu. Naime, jel? Ništa, ovdje za početak, samo da vidimo ovaj koliko fore imamo za početak. A kasnije hoćemo izroniti na drugom kraju ili ćemo izroniti na drugom svijetu ili to sad zavisi više od religije i drugih ovako. Pa... Dobro, ajmo ovdje ostati u ovom području. Dakle, uvrstimo sad ovaj drugi uvjet. Drugi uvjet kaže da je 4 jednako h od 10. Dakle, kad u moju funkciju h uvrstim 10, a znam da mi funkcija izgleda ovako, moram dobiti 4. Dakle, kad u h, a funkcija izgleda 3 kroz 1 minus k puta 10, moram dobiti 4. Dobro, pa onda slijedi 1 minus 10 k je jednako 3/4. Dobro. Što sam ovdje napravio? Pomnožio sam sa 1 minus 10 k, lijevu i desnu stranu, a podijelio sam s 4. Pa onda imam dalje 1 minus... Aha, znači 1 ću prebaciti na drugu stranu. Dobro, onda imam dakle minus 10 k jednako 3/4 minus 1, to je minus 1/4. I podijelim s minus 10, jedi k je jednako 1 kroz 40. 1 kroz 40. I onda slijedi da ova funkcija sad izgleda sve skupa. Funkcija izgleda h t je jednako 3 kroz 1 minus k je 40, dakle imam t kroz 40. Ili mogu na drugi način, ako svedem na zajednički nazivnik 40, pa onda dvojni razlomak, imat ću 120, 40 minus t. Dakle, ova tu vertikalna asimptota je onda očito na 40, jel da? Dakle, dobili smo da je k 1 kroz 40 i uvrstili ga ovdje. Gore. I onda smo sad funkciju malo ljepše zapisali s pomoć dvojnog razlomka i dobili 120 kroz 40 minus t. Dobro, dakle, dogodio se prodor vode, vi ste poslali cijelu posadu da se bori s tim, a jednog ste stavili tamo da mjeri, onda mi onda javio nakon 10 minuta što je i sad ste vi potrošili 10 minuta da malo računate obično diferencijalne jednadžbe, jel da? I sad vi želite vidjeti kad će voda zapravo, da ne čekate onog da ponovo dođe k vama i javi da se brod potopio. Mi želimo vidjeti kad će voda stići na visinu palube, jel? Kad će h biti 6. Kad će h biti 6, pa ajmo vidjeti. Dakle, kada je h jednako 6? Dakle, želimo vidjeti kada je 6 jednako h od t. Dakle, 120 kroz 40 minus t mora biti 6, onda 40 minus t je 120 kroz 6 je 20, dakle t je jednako 20. Dobro, dakle onda ako već vam neko nije rekao da ste se potopili, onda vi odmah naredite evakuaciju broda čim prije, jel? Dobro. Svakako vi slušate tamo stručnjake, imate koga. Dobro,
Koliko ja znam, najsigurnije vam je ne skakat prerano u vodu, jer što duže ste na brodu, brod je sigurnije nego nekakva barkica mala dok su loši uvjeti na moru, i svakako kad dospijete u more onda imate samo određen period vremena u kojem možete preživjeti s obzirom na temperaturu mora. Ali ako brod počne, ako vidite da počinje brže tonuti, onda nemojte čekati zadnji minut, jer na kraju to potonuće ide jako brzo. Jel? Na kraju vam se dogodi nekako da brod pukne u dva dijela ili tako nešto. Uglavnom, morate paziti. U jednom trenutku kad otkrijete da se već počinje malo brže tonuti, onda već vrijeme, nemojte čekati zadnji tren. Dobro, mogli ste uzeti malo drugačije, recimo ja sam prošle godine malo drugačije to modelirao, pa sam dobio ovo vrijeme 23 minute s nekom drugom običnom diferencijalnom jednadžbom, ali uvijek je slično. Jel? Da vam je onaj što ste ga poslali da mjeri, pa da vam je on rekao da je 3,5 metra, da je rupa na 3,5 metra, onda bi očito bi ovdje dobili malo više vremena i vidjeli bi da imate još vremena, onda bi ga opet mogli slati i ovaj. Dakle, ovo je nekakva tu ekstrapolacija, nakon 20 minuta, dakle, prilike znate koliko imate vremena. Dobro je uvijek motriti. Ok, evo, malo smo se zabavili ovdje.